koji su deklarirani kao trošak, da je to razlog zašto ne možemo uzeti američku ponudu da nam nešto daje. Sad, sad još 200 milijuna, gdje je kraj? Idem sutra za dan zrakoplovstva u hangar na Plesu. Tamo idem zato da javnost, novinari će biti pozvani, vidi kako izgleda upravljanje imovinom od strane Ministarstva obrane, jer tamo su upravo iznose stvari koje moraju biti na toplo, da bi bile iznesene na kišu, da bi tamo ušli helikopteri koji nam dolaze dva popodnjena američka, najmodernija, dva kupnja. To znamo dvije godine. Treba biti novi hangar na Plesu, prije pola godine. Imali smo dvije godine vremena izgradnje hangara i sitnica. Ne samo da nije zakopana prva lopata, nego nije odvaljen javni natječaj. Tko je za to odgovoran? To su teme. Premijer je u Ukrajini, jer je simpatiju prema Ukrajini, a Rusija me mrzi, dosta nezgodna pozicija. Međutim, 100.000 ruskih vojnika na granici s Ukrajinom, ne znači će biti sutra. Šta znači ta manifestacija beskrajne ljubavi? Je to vanjska politika Hrvatske? Ili vanjska politika Hrvatske mora biti sebična? Jer Plenković će zbrisati u Brisel, ako za gosti. Ali hrvatski vojnici tamo neće ići. Neće ni američki. I se tako vodi vanjska politika, gospodine Krešić. To su užasno ozbiljne stvari, ali užasno ozbiljne. Za mene je to obično šarlatanstvo, neka se Ukrajinci ne uvrijede. Imam simpatiju i empatiju, nije lako, ali priča je puno kompleksnija. Puno kompleksnija. Sad je stigao i ultimatum SAD-a za nabavku Bradleya sjećanje 2022. Ma nije ultimatum, nego je zadnja ponuda. Mislim, ultimatum ako ne kupimo ništa, naš problem. Dakle, sada je još manje novaca. Dakle, sad će faliti još 200 milijuna kuna, evo ne kuna, obrambenog proračuna. To naprosto ide nigdje, dakle, to nije više obrambeni proračun. To je, kad donosite proračun, onda je tu sve, PDV. Dakle, to sad ide dolje, to ide prva bolja u školu. E sad, Amerikanci lude na dar. Lude na dar. Međutim, svaka sljedeća ponuda, slabije od ove, će biti 5 milijuna ili 6 milijuna eura po komadu. Recimo Patrije, koje nema gusjenice. 5 milijuna eura po komadu. Novi Bradley su 10-11 milijuna dolara po komadu. Mi ih dobijamo za milijon. To je novac u koji je uključena obnova. Dakle, reparacija koja bi se radila u Hrvatskoj. Možda je nekom u interesu da uzme proviziju. Jer ja stvarno ne mogu vidjeti kome ne bi bilo u interesu iz perspektive nacionalnog obrambenog interesa naše države da nešto što je kvalitetno i što za godinu dvije može biti vrlo kvalitetno i puno bolje od onog što sad imamo, nemamo ništa, da to uzmemo za milijon dolara po komadu, kad je sljedeća prva varijanta, nova varijanta, 5 milijona. Pa tu se lepi pene za to. Ja, nakon više mjeseci razgovora i razmišljenja, ne mogu shvatiti drugi motiv.